kako možete početi i ulagati recimo u kriptovalute, u dionice, metale, znači sve ono što je najbitnije što se tiče financijskih instrumenata na jednoj platformi, znači gdje to sve možete odraditi, ili ako vas zanima jedan oblik pasivne zarade kao što vam banka daje kamatu, gdje ovdje možete imati mnogo veću kamatu, znači procenat kamate na godišnjoj osnovi, radi se o Bitpanda mjenjačnici, inače sigurno jedna od najboljih i najsigurnijih mjenjačnica za područje EU. Preko 7 miliona ljudi koji su investirali na ovoj platformi, uključujući znači 600 i više kriptovaluta, a pored toga tu je 3000 i više ostalih digitalnih aseta ili imovine, ili možemo reći sami valuta, to u dionice, ETF-ove, metale i tako dalje. Znači sve što je najbitnije danas da na jednoj platformi možete to sve imati.